Njihova je duša glazba, njihov je jezik pokret. Njega poznaju daske i ansambli ponajboljih europskih pozornica. Ona nastavlja sjajnu tradiciju velikih hrvatskih balerina svjetske klase. Dame i gospodo, zvijezde hrvatske plesne umjetnosti uvijek zajedno, na pozornici i izvan nje. Sorin David i Almira Osmanović David. Štovane dame i gospodo, dobro večer. Dobra vam večer. Izuzetno je zadovoljstvo biti s vama večeras, dijeliti radost i neizvjesnost prisutnih. Za nas plesače ovo je veoma neobična uloga. Kaj ti misliš? Neobična ili puno lakše večeras? Pa čuj, baš ne znam da li je lako ovako stajati u eter pričati. Zašto misliš da je lako? Ne moramo plesati, ne moram te nositi. Pa čuj, hoćeš reći da sam teška, kaj? Itekako. Evo vidite zašto balerina mora biti mršava, zato jer joj partner ne da jesti, nadgleda svaki njezin korak. Ovo je možda prilika da pozdravimo balet Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, pozdrav njima, koji vjerojatno navija za nas, ali nažalost mi Porina nećemo dobiti. Jedino se nadam da ćemo u budućnosti ipak izboriti neku vrijednu nagradu kao što je Porin i za našu umjetnost. Što misliš? Hoćemo li? Nadamo se da uz vašu podršku hoćemo. Pozdravit ćemo još nekoga, naše klince. Saru i Tina. Bok Tin, bok Sara. A sad idemo na ono glavno. Koverticu, molim. Dakle, u kategoriji broj 30, najbolja instrumentalna izvedba, solist, komorni sastav, orkestar i zbor. Nominirani su Wolfgang Amadeus Mozart, album Pavica Gvozdić, Glasovir. Stjepan Šulek, album Vladimir Krpan, Glasovir. Zagrebački solisti 1954. do 1994. album Zagrebački solisti. A Porina dobiva. Tko će otvoriti? Ja ću. Ja bi pročitala. Evo ovako, Porina dobivaju Zagrebački solisti. Čast mi je da imam priliku u ime zagrebačkih solista zahvaliti se na već drugoj nagradi koju smo dobili. Međutim, ujedno da kažem da ovo ostvarenje koje smo ovdje danas postigli ne bismo mogli ostvariti da nam nije pomogla Poštanska banka u Zagrebu koja je financirala taj projekt i jedan divan akustički prostor koji smo također dobili, a to je samostan Svetoga Ante u Zagrebu. Sa zadovoljstvom i zahvala svima onima koji su nas do sada podržavali.